Zdravo, zdravo dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. U septembru 2025. objavljeno je da je glumica u pregovorima da glumi u međunarodnoj koprodukciji. Priča se da bi ta serija mogla biti koja će se emitovati u Tursku i na bliskoistočnim platformama. Turski mediji su izvijestili da je Yağmur nedavno potpisala ugovor sa fotografom svjetske klase za kreiranje novog fotografskog snimanja za veliki časopis. U jednom intervju glumica je priznala da aktivno uči talijanski u slobodno vrijeme i da sanja da će jednoga dana raditi u Europi. Obožavatelji su primijetili kako se posljednjih mjeseci sve više bavi sportovima na otvorenom. Često je viđaju kako trči Bosforom i ide u jutarnji šetnje s prijateljima. Yağmur navodno razmišlja o dokumentarnom projektu o životima modernih Turkinja, u kojem će glumiti i kao narator. Početkom septembra glumica je na književnoj manifestaciji u Istanbulu pročitala odlomak iz knjige mladog turskog autora. Novinari su primijetili glumačino interesovanje za kulturu i umjetnost izvan filma. Turski mediji izvještavaju da se Yağmur počela baviti slikarstvom i čak priprema samostalnu izložbu koja bi se mogla održati 2026. Prema izvorima iz industrije, glumica pohađa online časove, režije i ne planira se jednoga dana okušati iza kamere. U augustu su fanovi primijetili da aktivno promovira ekološki stil života putem postova na društvenim mrežama o recikliranju i očuvanju. Priča se da će u narednim mjesecima gostovati u popularnoj kasnonoćnoj emisiji na turskoj televiziji, što je rijedak nastup uživo. Veliki pozdrav!